Evo, dragi svi, evo nas u novoj epizodi Znati željari uma. I današnje pitanje koje je, eto, malo privuklo našu pažnju je sljedeće. Što je karma i zašto neki zli ljudi umru kao bogataši? Kada se karma prenosi u sljedeći život, a kada posljedice idu odmah? Ines, šta ti misliš? Sanja, ovo je genijalno pitanje, kogod da je postavio, ovo je genijalno pitanje jer izraz karma je jako popularan, međutim, većina ljudi zapravo ne zna što točno to je. Karma znači akcija, čisto prevedeno. Međutim, svaka naša akcija koja dolazi iz našeg malog ja, kroz ovaj život ili kroz sve paralelne živote, vuče za sobom reakciju. Znači, nekakvu reakciju koja možda se neće, to jest najvjerojatnije se neće desiti odmah, već će se desiti ko zna kada. I onda s obzirom na to možemo karmu podijeliti na karmu koju smo dobili iz svih paralelnih života i koja je u nama poput sjemenja, međutim još nije proklijala. Zatim, karmu koju smo povukli iz svih naših paralelnih života, koja je već proklijala, recimo proklijala je karma u kakvoj obitelji ćemo se roditi, u kakvom društvu, kakve ćemo imati genetske predispozicije. Znači, to je već sve proklijala karma. I onda također treća skupina karme gdje imamo karmu koju stvaramo sada sa svim sadašnjim akcijama. Znači, zapamtite, bilo koja akcija koja dolazi iz našeg malog ja stvara određenu karmu. I sad ljudi, vidioci, riši koji su vidjeli to, shvatili su da nije poanta da mi stvaramo i nakupljamo dobru karmu, već da izađemo iz tog kotača karme, iz tog kotača stvaranja karme. I možemo izaći iz tog kotača stvaranja karme jedino na jedan način. Ona akcija koja dolazi iz malog ja, rekli smo, uvijek stvara karmu, dobru ili lošu. Međutim, ona akcija koja dolazi iz našeg višeg ja ne stvara nikakvu karmu. I tu se oslobađamo okova. E sad, mi kad kažemo akcija, ljudi misle svaka akcija fizička koju stvaram će raditi neku karmu. Karma već ide na razini misli. I recimo, imamo misli koje, ne znam, misli ljutnje. Šta će ta karma napraviti? Karma na razini misli ljutnje će napraviti to da imamo još više misli ljutnje, da se okružimo ljudima koji imaju slične misli ljutnje i da se neka ljutnja desi prema nama. Znači, bilo koja karma ima feedback, ima znači taj jedan odjek na 3 načina. Bilo da mislimo, bilo da radimo neku fizičku akciju, kad god je to iz našeg malog ja, stvorit će taj odjek. I ti odjeci su na razini misli, znači vrtit će nam se takve misli u glavi koje smo prije imali ili koje su pratile tu akciju. Zatim na razini ljudi koji nas okružuju. Počet ćemo privlačiti ljude koji imaju iste misli. I onda na razini manifestiranih nekakvih stvari u ovom 3D-u nama će se desiti to nešto. Ta ljutnja koju osjećamo, neko će je prema nama isto tako usmjeriti. Evo, to je bilo vrlo kratko osnove karme. Sanja, što ti kažeš dalje? Da, hvala ti, odlično, osnove karme. Pa evo, ja bi samo ponovila da se to zapamti, ovo što je Ines rekla, da karma nije ni dobra ni loša, već je to jedna akcija koja uvijek ima posljedice. I najjednostavnije misli, najjednostavnije riječi, najjednostavnije akcije imaju posljedice. Na primjer, ti vidiš u gradu curu u prekrasnoj crvenoj haljini i kažeš, wow, koja dobra haljina, vidite, to ja bi to, i ja želim ovakvu haljinu. Onda se uključi još i naš mili Đuro koji kaže, ne znam ja da li sam ja mršava dovoljno da obučem tu haljinu, odnosno ja nisam dovoljno dobra. Vrlo često. Sad šta? Ti si uočila tu haljinu i sljedeći put kad budeš u nekom dućanu ili kad prođeš kraj nekog izloga i uočiš crvenu haljinu, ti ćeš reći, aha, zastaćeš. Ok, to je već posljedica te tvoje misli.
Možda ćeš ući u dućan sa veseljem isprobati tu haljinu, možda ćeš je kupiti jer će ti stajati fantastično i u tom slučaju ti ćeš zaključiti, ovo je bila dobra karma, ovo je bila dobra akcija, dobra posljedica, sve je bilo sjajno. Ili ako te Đuro nasanjka, ući ćeš u dućan, isprobat ćeš haljinu i reći, ne stoji meni to dovoljno dobro. I to će također napraviti posljedicu. Dodatno će se utkati u tvoje nesvjesno i šaputat će ti svaki put. Nisi vrijedna toga. I ono na što pazimo kod naših misli, zašto su sve prakse naše usmjerene u to da mi nadziremo naše misli, naš govor, naše akcije? Zato što svaka naša karma, svaka naša akcija ima tendenciju da se pretvori u autopilot, u neku naviku. I mi naših navika najčešće nismo svjesni. I nosimo zapravo jako puno posljedica naših misli, riječi, akcija kojih uopće nismo svjesni. I te energetske posljedice zapravo stvaraju naš život. I naš život je satkan od raznih malih karmi. Tako da treba razumjeti karmu kao nešto što je dio našeg iskustva u ovom našem 3D. Sad, kad izađemo malo iz ovog iskustva, samo mi u ovom tijelu, i zaključimo, ok, mi smo neka duša koja ima paralelne živote i tako dalje. I mi nakupljamo karmu, kako se to voli reći, u različitim tim paralelnim životima i paralelnim situacijama. I kad razmišljamo o tome, znači na jednoj drugoj, malo više razini, ono što je bitno tu je koja namjera stoji iza naše misli, djela, riječi, odnosno misli, riječi i djela. I ovisno o tome koja namjera stoji iza toga, dogodit će se neka određena posljedica. I kao što je Ines rekla, dobit ćeš neku karmu ovisno o tome što si pomislio ili napravio. Na primjer, ne znam, nekoga našamaraš zato što te iznervirao. Stvorit će se karma nasilja, stvorit će se ta karma. Ponekad će se ona prelomiti na tvoje paralelne živote. Okay. Možda si nekog udario slučajno jer si se gurao u autobusu i mlaznuo si nekog laktom. Najčešće neće biti karmičkog otiska. Okay. A može se dogoditi da ćeš nekog udariti zato što ga želiš spasiti od autobusa koji ide na njega. I onda si ga odgurnuo i bacio si ga na pod. Okay? Karmički učinak će biti drugčiji. Znači, namjera koja stoji iza, odnosno energija koja stoji iza, vibracija koja stoji iza svake naše akcije, to djela, misli i govora, znači toga moramo biti svjesni, toga želimo biti svjesni. I kad kažemo karma nije ni kazna ni nagrada, nego je to jedan prirodan odgovor univerzuma, jer zapravo sve je naše ogledalo. Okay? Kako smo mi, tako će nam se pojavljivati situacije i ljudi i sve ostalo oko nas. I to je taj odgovor. I zato ovdje uvijek koristimo onu našu famoznu formulu koja nije ni naša, ali je univerzalna, a to je šta odašilješ, to primaš. Na koji način razmišljaš, na koji način djeluješ, iz koje namjere govoriš, iz koje namjere se ponašaš. To je ono što je bitno. I kao što je Ines rekla da neke posljedice idu odmah, neke posljedice idu kasnije. I mi kad pričamo o karmama u paralelnim životima, ili kako ljudi vole reći u prošlim životima, onda možemo reći, ok, možda možemo reći da se karma prenosi u neki drugi život, kad nije potpuno razriješena, kad su neke stvari ostale neintegrirane, kad su ostale potisnute, kad su se obrasci često ponavljali, onda ćemo možda u nekom paralelnom životu dobiti, ne znam, na primjer, ti si u ovom životu bio stalno ljut. I stalno si bio ljut i nikako nisi tu svoju karmu ni vidio, niti si osvijestio, niti integrirao, niti ništa s njom napravio. Može se dogoditi da u nekom paralelnom životu ili šta kaže se budućem ili prošlom u krajnjoj liniji budeš isti takav, ne bi li to naučio. Okay. Ili će ti se pojaviti vjerojatnije još
osoba u tom životu koja će ti biti bliska, koja će biti konstantno ljuta na tebe. Ne bi li se ti počeo pozabavljati sa tim obrazcem svoje svijesti? Jer sve je ovo obrazac naše svijesti, znači način na koji mi djelujemo, način na koji mi razmišljamo, kakve su namjere iza svega šta radimo i jesmo li svjesni toga šta pričamo, šta radimo, iz kojeg motiva to radimo. Jer ta svjesnost je zapravo ono što je ključno za našu evoluciju, što je ključno za evoluciju naše svijesti. I mi kako lagano integriramo te karme, kako vidimo, uočavamo te obrazce, reći ćemo neke stvari popravimo, okay? Mi zapravo nastavljamo tu evoluciju naše svijesti. Mi učimo iz nekakvih naših uzoraka ponašanja i želimo dovršiti neke priče koje nam možda više ne pašu i tako postati zapravo sve svjesniji svoje prave prirode i svoje moći stvaranja u krajnjoj liniji. Ne znam gdje sam otišla, tako da Ines vrati nas. Super, rekla si jako puno toga o karmi, zapravo oba dvije smo rekla jako puno osnovnih stvari o karmi, a sad bi možda mogli dotaknuti ono pitanje koje mnogi ljudi postavljaju, a to je da, a i sad smo ga malo prije isto čuli, to je činjenica da imamo ljude koji su zli, ajmo to tako reći, pod navodnicima zli. Međutim, oni su bogati i čini se kao da im dobro ide u životu. S druge strane, imamo ljude koji su dobri i oni recimo dobiju rak i umru. Gdje je tu karma? Kakva je to pravda? Ono što moramo znati da ništa nije niti dobro, niti loše. I mi smo rođeni u određenu obitelj upravo sa tom karmom sakupljenom iz prošlih života. Međutim, sve je posloženo da mi dođemo u onu obitelj u kojoj će naša samospoznaja i naše razumijevanje samih sebe moći rasti. Znači, tamo gdje je prilika za rast, tamo će nastaviti. Za nekog to znači biti rođen u siromašnoj obitelji. Za nekog to znači biti rođen u bogatoj obitelji. I onda dalje određena karma počinje cvjetati, počinje rasti kada? Ne postoji ova karma će izrasti za 3 mjeseca, ova karma će dati plodove za 6 mjeseci. Nego, naše više ja orkestrira to maestralno. I onda kada nam je potrebno da mi dobijemo nekakvo učenje, kada smo zreli da iz nečega izvadimo učenje, onda određena karma počinje cvasti. I mi možemo dobiti učenje iz raznih stvari. Svačiji put je potpuno autentičan. I nemojte brkati ovaj 3D život sa životom duše. Jer ponekad za dušu je idealno da bude bogata i na taj način će najviše stvari moći naučiti. Za drugu dušu je idealno da dobije neku tešku bolest jer će na taj način moći najviše učiti. Znači, to nema veze sa tim koliko je neko u 3D svijetu dobar ili koliko je neko u 3D svijetu loš pod navodnicima. Nego stvar je u tome da mi sebe, odnosno naše više ja, nas uvijek stavlja u ono okruženje koje je idealno da bi mi mogli rasti. I mi izvana gledajući nikad ne možemo znati kako je nečiji život. I možda upravo činjenica da je taj neko prljavo bogat ga stavlja u 1001 muku koju ne bi imao da je siromašan. I upravo ta 1001 bogataška muka njemu treba da raste. Zato gledajući izvana nikad ne možemo reći ovom čovjeku sve ide od ruke, a tako je zao. Nikad ne znaš šta se tu zapravo događa. I vjeruj nam kad ti kažemo da je svatko, ali baš svatko, uključujući i tebe, točno tamo gdje može biti da bi najviše narastao. Znači, točno tamo gdje treba biti. I to zapamti, pogledaj malo oko sebe i vidi gdje sam ja to. Kakvim ljudima sam okružen. Što se dešava oko mene. I gdje su tu moje prilike za rast. A druge pusti. Oni nek imaju svoju karmu i svoje živote. Sanja. Evo, vrhunski si ovo zaokružila. Tako da, evo, nadamo se da smo barem malo razjasnili to, a vjerujem da će se takva tema pojavljivati i još u puno različitih drugih slučajeva. Eto, namaste.